i s time sam, hajmo reći, zadovoljna, ali znam one koji to slažu jako brzo i to cijelu Rubikovu kocku. Jutrošnji gosti su Dominik i Renato. Oni su majstori u slaganju Rubikove kocke i organizatori međunarodnog natjecanja u slaganju Rubikove kocke koje će se održati ovdje baš u Osijeku u 3. gimnaziji. Dakle, Dominik, tko sve nam dolazi na ovo međunarodno natjecanje? Evo, kao prvo dobro jutro svim gledateljima. Na natjecanje dolaze natjecatelji iz Slovenije, iz Mađarske, iz Bosne i Hercegovine, Srbije i čak i Švedske. Dolazi bivši svjetski rekorder u 7x7 kocki, Bence Barat. On je ovu kocku složio za 2 minute i 40 sekundi. Uistinu zvuči dobro. Da. I dolaze razni Slovenci, primjerice Matico Mulec, on je ovu 55 sekundi složio i postoji puno disciplina na kojima se natječemo. Da, vidimo tu razne oblike, dakle ovo je, rekli bismo, obična kocka, najčešća, ali vi se tu natječete i u piramidama i u raznim, dakle 18 kategorija. Ima 18 kategorija i sve kategorije će biti zastupljene na natjecanju. Renato, ti slažeš koju kategoriju? Stavljam sve kocke od 2 sa 2 do 7 sa 7 i plus ovu piramidu, Pyraminx. Ali ne očekujem nikakve bolje rezultate osim, ne znam, možda prvo i drugo mjesto u državi u 5 sa 5, 6 sa 6 i 7 sa 7, a ovo ostalo što uleti. Svaka čast, dakle, mnogi smo se igrali s ovim kockama. Koliko je ona popularna danas? Je li natjecanja su širom svijeta, pretpostavljam, se održavaju? Jesu, natjecanja su najčešće u Americi, oko 4-5 po tjednu i pokušavamo popularizirati u Hrvatskoj, zato smo organizirali natjecanje i najčešće su i u Aziji natjecanja, a postoje i svjetska prvenstva i europska prvenstva. I sad će biti europsko prvenstvo u Danskoj i tamo se očekuje puno ljudi. Možda i vi do Danske uspijete nešto izvježbati, ja baš i neću, ali ništa zato, ova ljetna zabava bi mogla biti sasvim dobra. Evo sad ćemo probati, narančasta je sasvim dobra boja. Toliko za ovo jutro, lijep pozdrav. Hvala lijepo.